Mirjana Milić, ja sam doktorica znanosti, liječnik, anesteziolog, toliko ukratko o meni. Zašto izabrati Most? Zato što svi koji su na listama, jednako kao i ja, imaju svoja zvanja, zanimanja, svoje poslove, karijere kojima su se dokazali, vode određene odjele, vode određene dijelove, sektore i u njima su postigli dobre rezultate koje bi mogli sigurno prenijeti i šire. Što se tiče nas ovdje žena, potpuno je svejedno za koju birači daju glas, svaka u svojem segmentu daje najbolje od sebe i tako će i nastaviti i poslije izbora. Zašto i kada ste se vi priključili Mostu? Ja sam se priključila Mostu u trenutku kada je profesor Prgomet sa svojom udrugom HRID pristupio Mostu krajem 9. mjeseca. Odmah nakon što on izašao iz HDZ-a, ja sam se angažirala kod njega u udruzi HRID i zapravo tim putem došla i do Mosta. Ako vas pitali da se ideološki svrstate, smatrate li se više desno ili lijevo orijentiranom? Socijaldemokratom, konzervativcem, liberalom? Liberalom. Ako uđete u Sabor, hoćete li glasati po svojoj savjesti ili kako vam po stranačkoj stegi? Isključivo po svojoj savjesti. Za što ćete se zalagati najviše u Saboru? Ono što je moja domena rada kao liječnika, bilo logično bilo i zdravstvo. Ono što danas svaki građanin ove zemlje može primijetiti da kad s jedne strane mediji plasiraju vrhunske rezultate naših liječnika, mjerene u svjetskim razmjerima, a s druge strane kad krenu rješavati neke svoje zdravstvene probleme, sve zapinje na svakom koraku. I obično se smatra da je istina negdje u sredini, no međutim ovdje postoje dvije istine. I jedna i druga je točna. Mi imamo liječnike, imamo opremu, a s druge strane imamo jedan zdravstveni sustav koji je prevelik, neorganiziran, koji troši enormno puno novaca. Ja znam da više jednostavno ne postoji načina da se novac u to zdravstvo više namakne. Jedina solucija je promijeniti ga tako što se mora smanjiti i reorganizirati i zastupam to da i dalje moramo imati socijalno zdravstveno osiguranje, znači namjenski se sredstva iz plaća zaposlenika uplaćuju u fond koji se troši isključivo za zdravstveno liječenje. Ono što želimo, za što bi se zalagala, znači pacijentima i svim građanima objasniti, dati im pravo na zdravlje. Dakle, oni svi moraju imati pravo na zdravlje, na liječenje i to u istoj mjeri, bez obzira iz kojeg ekonomskog, socijalnog sloja dolaze. I ono što treba, osim toga, građane učiti da zdravlje nije samo pravo, zdravlje je i bogatstvo. Oni moraju sami na tome raditi. Što u prijevodu znači? Treba neprekidno ljude educirati da se svih stvari koje su rizični po njihovo zdravlje moraju kloniti. Treba ih educirati od vrtića, škola. To je kontinuirana edukacija. I na sreću sve bolesti koje su danas najučestalije, koje imaju visoki i mortalitet i morbiditet, lako su dostupne ranoj dijagnostici, dakle treba poraditi na preventivi koja nam je po svim europskim indeksima u nekoliko zadnjih godina doslovce se srozala na koljena. To bi, kad bih ja bila u Saboru, to je ono za što bi se borila. Znači, socijalno zdravstveno osiguranje dostupno svima uz pomoć ljudi i to je zapravo jedan most. Ako zdravstveni sustav pomogne pacijentima i pacijenti će pomoći njima. I za kraj rekli ste da bi glasali po svoje vlastitoj savjesti. Da. Što ako vaš glas bude odlučivao ko će biti hrvatski premijer, a možete birati samo između Tomislava Karamarka i Zorana Milanovića? Zorana Milanovića.